i u rog će se puhnuti, to je dan kojim se prijeti. I svako će doći, a s njim vodići svjedok. Ti nisi mario za ovo, pa smo ti skinuli koprenu tvoju, danas ti je oštar vid. A drug njegov će reći, ovaj, pored mene, spreman je. Bacite u džehennem svakog nezahvalnika i nađiju, koji je branio da se čine dobra djela i koji je nasilnik i podozriv bio, koji je pored Allaha u drugog Boga vjerovao, zato ga baci u patnju najtežu, a drug njegov će reći, gospodaru naš, ja ga nisam silom zaveo, sam je u velikoj zavodi bio. Ne prepirite se preda mnom, reći će on, još davno sam vam zaprijetio, moja riječ se ne mijenja i ja nisam prema robovima svojim nepravičan.